Danas ćemo u nedostatku zbog zakašnjenja naših glumaca imati jedan predmet koji će zainteresirati naše poljoprivrednike, a možda i strategiju poljoprivrede cijele države. Evo već 2 godine pokušavam naći sjeme od domaće dalmatinske tikvice. A i od žute, slatke naše domaće cate ili miluna, koja je mirisala i na 20 metara. Pa ni sjeme od domaćeg pomidora šljivara, koji je bio kao jabuka tvrd i podnosio je sušu i bez puno zalijevanja. A od mnogih naših starih vrsta povrća izgubilo se sjeme i teško ga je pronaći. Možda bi ga se negdje u nekom zapuštenom kraju, u nekim selima, u brdima, moglo još pronaći. Ja sam pokušao, ali nisam uspio. Danas svi kupuju gotove sadnice od povrća, hibridno uzgojenog ili od genetski modificiranog povrća. Od njega ne možete izvući prirodnim putem sjemenke, a ako i uspijete izvući sjeme, povrće je čudnovato ili uopće ne daje rod ili cvijet. E zbog toga nije ni čudo što su Norvežani nedavno sakupili prirodno sjeme od mnoštva bilja, zamrznuli ga u kontejneru i zakopali u led na sjevernom polu. Kako bi ga vjerovatno naše buduće generacije mogle otkriti i ponovo zasaditi na majci zemlji. Evo, sjetio sam se izjave jednog bivšeg službenika američke CIA, koji je izjavio da Sjedinjene Američke Države, a i druge velike sile, ne trebaju buduće voditi oružane ratove, kako bi vladale svijetom, pogotovo sa nama, nedovoljno razvijenim državama. Glavno oružje bit će sjeme. Evo već sada velike sile razvijaju proizvodnju sjemena i sadnica genetski modificiranog, a koje se lako kupi i koje je već prevladalo u svim zemljama, naročito kod nas. U sadu su 3 velike korporacije za proizvodnju sjemena, a i u svim većim zemljama Europe. To je put za ovladavanje svijetom. Obustavom isporuke sjemena mogu već mnoge zemlje natjerati na glad i podložnost i prestanku proizvodnje hrane u poljoprivredi u svim nerazvijenim zemljama. Evo, posjetimo se na samo nekoliko vrsta povrća. Eto, nabrojio sam tikvice, cate, dinje, pomidore, koji se već godinama ne mogu proizvesti iz vlastitog sjemena u nas, koji smo prilično konvencionalni. A možete sami kupiti talijansko sjeme ili gotovu sadnicu, ali ona je bez boje, ukusa i mirisa. Sa ugrađenim genima životinja, kukaca ili čak i čovjeka radi bolje boje ili bržeg uroda i brzine sazrijevanja. Evo, Dalmacija je već upala u ovu zamku. Prevaru. Zato, narode, spašavaj što se spasiti dalje. Čuvajte naše domaće autohtono sjeme. Neka nam plodovi budu i dalje mirisni, otporni na bolesti, sa ukusom i otpornim na prirodne nepogode, kao stara bračka ili trešnja, bara kokula, šljiva, maraska i drugo naše voće, a ne cata sa okusom bljutave tikve, a tikvice sa genom muhe, a od svega toga do godine nemate ni sjemena, ni uroda. Evo, na taj način bit ćemo lako okupirani i poslušni podanici velikim silama, bez rata i bez oružja. U skupoći i svjetskoj krizi morat ćemo od gladi bez svoga sjemena umirati, jer nećemo moći imati hranu. Ja se nadam da nam je još na vrijeme,
da se spasimo i ne srljamo kao guske u jagode, jer te su jagode već zatrovane. A srećom smokve nismo još povadili zemlje, kao što vadimo kivije, mandarine i tako dalje, iako smokve već uvozimo iz Indije, a nemaju ni boje, ni ukusa, ni mirisa. Neki još uvijek rade ulje bez prskanja maslina, bez silnih otrova i trovanja zemljišta otrovima za travu. Neki još uvijek koriste stajski gnoj za povrće, agrume i druge voćke. Trebali bi to sačuvati. Brački janci još uvijek žive, poludivlji u prirodi po Vidovoj gori, po našim krajima. Puževi kaduljaši love se po Vidovoj gori, po kadulji, kao i šparoge, u prirodi potpuno. A tamo gdje se ne prska, još živi mišanca od divljega zeja, sa mnogim prirodnim salatama koje niko ne treba saditi, dovoljno ih je ne trovati. Zato se na bračkim selima još javljaju stogodišnjaci, do kasnih godina vrlo aktivni. Evo, imamo mnoge naše žene, evo stara Hržika u domu u Nerežišćima, navršila je 100 godina, stara Franka Keka, umrla je lani u 103. Stara Franceski umrla je preklani u 104. godini. U Donjem Huncu umrla je preklani žena u 105. godini. Dakle, na Brađu se još uvijek u prirodnom ambijentu može duboka starost doživiti, ali ne starost nemoćna, nego starost aktivna, sa bistrim mozgom i pameti. Eto, moji Bračani, vratimo se prirodnom životu i neka Evropa dolazi k nama da se čisti od otrova i liječi, a ne da mi od njih uvozimo otrovno bilje, otrovne sadnice i otrovno povrće. I dok gospoda ministri obrane o našoj obrani govore u pozitivu, u saboru, o napredovanju našeg obrambenog sustava, još nam je važnije ovaj ekološki i zdravstveni obrambeni sustav kojega planski uništavamo uvozom bolesne prehrane i sadnica. Ajde, živi i zdravi bili.